Pozdrav svima! Danas ću raditi finu domaću tjesteninu. Za izradu tjestenine potrebne su nam sljedeće namirnice. Jaja, brašno glatko, sol i voda prema potrebu. Ulice napravim dubinu u koju ću staviti jaja. I recept za izradu tijesta je jedno jaje na 100 grama brašna. Sjedinimo jaje i brašno. Dobili smo jednu homogenu, čvrstu, kompaktnu masu koju ćemo oblikovati u jednu lukicu i zamotat ćemo ju sa nanosnom folijom i ostavit ćemo oko pola sata da se tijesto odmori i da se još bolje sjedine svi sastojci. Sad ćemo tijesto razvaljati, tijesto nam je odležalo, dasku ćemo obrašniti. Smotat ćemo do folije. Tijesto poprašnimo. Uzmemo oštar nož i isječemo ga na tri jednaka dijela. Kako nam sa svih strana poprašnimo da ovo tijesto bolje stavimo. I uzmemo valjak i stavimo ga na otprilike 2 mm. Razvučeno tijesto, ostavimo da nam se posuši na stranu i tako sva tri komada. Evo, tijesto nam je suho, sad ćemo ga lijepo staviti na dasku, malo pograšniti i ovo ćemo tijesto isjeći na krpice, tako zvane kvadratiće. Da? Sjećemo uzduž, širina je do 2 cm, cm i pol do 2. Da nam je lakše sjeći po 3 komada da se ne lijepe. Odlično. One moraju biti 100%. Ako nam se lijepe, moramo ih pograšniti. Tijesto ćemo nasjeći široke rezance. Njih ćemo napraviti tako da tijesto malo pograšnimo i zarolamo u rolicu. Da nam je lakše sjeći. Široki rezanci su gotovi, njih ćemo proširiti da nam se posuše. Prašno stavimo da nam se ne lijepi i isto strugamo. Samo što ćemo ovo isjeći na sitne rezance, za recimo koje možemo koristiti za juhu. Rezanci su gotovi, možemo ih lijepo proširiti
Tako da imamo rezance za juhu, sitne rezance, široke rezance za razne priloge i imamo krpice. To je tvoj ovaj, eto, ajde. Prstima, prstio.